moram izraziti zadovoljstvo sa onim što sam vidio i vidim kolege koji su sa mnom. Ovo je definitivno jedan od najvećih infrastrukturnih projekata danas u Hrvatskoj i naravno da nas veseli da će zračna luka u Zagrebu biti nova, da će biti reprezentativna i da se nećemo više sramiti kad nam ljudi dolaze iz svijeta u našu domovinu. Aj pričekajte sekundu. Možemo... Ajde od tamo s ove strane. Možemo ponoviti ministre, molim vas. Evo kako ste zadovoljni ovdje? Evo još jednom. Evo ovo što smo vidjeli je zaista impresivno. Ovo je jedna od najvećih investicija danas u Hrvatskoj i evo moram izraziti zadovoljstvo s onim što sam vidio zajedno sa svojim suradnicima. Radovi idu jako dobro, idu po predviđenoj dinamici. Znači do kraja godine će biti gotovi kompletni radovi. Sljedeće godine 4. i 5. mjesec će biti puštena u funkciju i evo to je zaista nešto čime se moramo i možemo ponositi. Što će ova zračna luka donijeti i Zagrebu, pa tako i Hrvatskoj, na jednom međunarodnom planu? Pa čujte, ovo su vrata Hrvatske u svijet. Ovo je prvi dodir svakog onog ko dolazi u Hrvatsku sa našom domovinom, sa našom zemljom, sa glavnim gradom. Tako da ćemo u tom smislu definitivno promijeniti sliku glavnog grada, promijeniti sliku Hrvatske, ali naravno povećati broj ljudi koji će dolaziti u Hrvatsku u turističkom smislu i u promotivnom smislu i naravno u gospodarskom smislu. Ako može par rečenica nevezano uz temu, što je sa planom restrukturiranja dugova HAC-a? Priča se o tome da bi se nudile dionice, da bi to kupili mirovinski fondovi, što je s tim? Pa ne mogu govoriti o onome, to sam jutros pročitao u medijima, o nečemu što i sam još, u čemu ni sam nisam upoznat, ali definitivno ono što sam i rekao, mi moramo snažno krenuti u restrukturiranje svih cestarskih tvrtki, smanjiti njihove rashode, povećati prihode, ići na tržište kapitala i tražiti refinanciranje postojećih obveza koje u ovom trenutku ne možemo servisirati. Što vi mislite, bi li ovo bila jedna od opcija da mirovinski fondovi ulože oko 2 milijarde? Pa potencijal mirovinskih fondova je, mi smo imali prošli tjedan sastanak u vladi, vrlo zanimljiv. To su naši mirovinski fondovi, to je štednja hrvatskih građana i naravno da treba njihovu inicijativu i njihov potencijal iskoristiti. Što kažete na imenovanje? Siniša Hajdaš-Dončić je prošle godine sjetilo da se donio zakon koji se ministar Lalovac njih su uglasio. Znači zakon u kojem ljudi koji su uzeli naknadu, znači dobili koncesiju za izbjegli plaćanje naknade za korištenje nekretnine. Kada je donesen zakon po hitnom postupku, Skupština je u 12. mjesecu 2015. odbila. To bi značilo da bi Francuzi dobili zračnu luku koncesiju za 0 kuna i da bi država, grad i županija sami sebi trebali izlučivati naknadu.